Ja sam Hrvoj Juzbašić, glazbenik i student glazbenog odsjeka Umjetničke akademije u Osijeku. Ujedno sam i kandidat liste U ime obitelji Projekt domovina. Kad bi vas neko pitao zašto volite svoju obitelj, sigurno bi se našlo mnogo odgovora. Ja sam došao do zaključka da je samo jedan točan odgovor. Ne znam zašto volim svoju obitelj, jednostavno ju volim i spreman sam žrtvovati se za nju i dati sve najbolje od sebe. Upravo te vrijednosti prepoznao sam U ime obitelji Projekt domovina, jer se zalažu za zaštitu obitelji i kršćanskih vrijednosti u društvu. Ja sam za stvarne promjene i za snažnu obitelj, zato glasajte za listu broj 8.